Naš večerašnji gost je gospodin Branko Stojković, nositelj nezavisne županijske liste, nezavisne gradske liste za grad Bjelovar i predsjednik Udruge građana za ostvarenje i praćenje građanskih prava Štit. Gospodine Stojkoviću, dobro večer. Dobro večer, poštovani gledatelji televizije Atila. Hvala vam lijepo u ime naših gledatelja. Evo, ukratko, ja bih molio da se vi predstavite. Najprije da čuju građani tko ste, nešto nam opet sa tonom nije u redu. Ja sam Branko Stojković, Bjelovarčanin. Inače, bio sam zaposlenik poduzeća Tehnika Bjelovar. To poduzeće je, inače, metalskom industrijom se bavilo. Tamo sam 12,5 godina radio. To poduzeće je jedino bilo u Hrvatskoj koje je proizvodio, imao taj program i tehnologiju koju danas nema. Nestankom tog poduzeća sa našeg tržišta ugasio se program koji je stvaran desetljećima. U tom programu su sudjelovali mnogi ljudi koji su u tom poduzeću radili, stručni također inženjeri. Program koji smo mi razvijali danas više ne postoji. Gašenje poduzeća po našoj županiji, ugasilo se i to moje poduzeće. Ja sam u tom poduzeću bavio se sa inovacijama i tehničkim unapređenjima. Dobro, evo.